Roditeljska kuća za djecu oboljelu od malignih bolesti i njihove porodice otvorena je u Banja Luci. Sa 7 apartmana, dnevnim boravkom, kuhinjom, trpezarijom, igraonicom, učionicom, kao i dvorištem sa igralištem te nekoliko parking mjesta, ova kuća moći će da primi 7 porodica. Novac za namještanje objekta koji se nalazi u neposrednoj blizini Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske donirao je kabinet predsjednika Srpske. 13-godišnji Nikola Ivanović iz Modriče s majkom je došao u roditeljsku kuću. Kaže da će sada mnogo lakše biti i njemu i njegovoj majici. Prije smo bili na odjeljenju, sada ovdje ćemo prijeći. Ja se super osjećam, a imam ovdje drugara. Ja pozdravljam sve drugare svoje i ostale. Roditeljska kuća obezbijedit će i kvalitetnije liječenje djece oboljele od malignih bolesti. Zaista zadovoljni smo, srećni smo, ponosni smo i zahvalni svima koji su omogućili da danas ova roditeljska kuća počne sa radom. Djeca koja su kroz ambulantno ili kroz dnevne bolnice liječeni imat će mogućnost da zajedno sa svojim porodicama borave u ovim apartmanima, odnosno da stres tog samog liječenja ipak po tu djecu bude značajno manji. Ministarstvo zdravlja će obezbijediti neophodna sredstva za nesmetan rad kuće koja je, kako kažu u ministarstvu, jedan od najznačajnijih i najhumanijih projekata u Srpskoj. Ja bih bio sretan da ovih 7 apartmana bude što manje popunjeno, odnosno ako bi bili prazni to bi bilo dobro, ali evo, svi smo mi živi ljudi, imamo svoje poteškoće, pa onoga koga ta nesreća zadesi, evo, da barem na neki način mi te tegobe olakšamo. Za izgradnju roditeljske kuće prikupljeno je 850.000 maraka u humanitarnoj akciji S ljubavlju hrabrim srcima, koja je održana prošle godine pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika.